U ponedjeljak se otvaraju Dubrovačke zidine, Sokol grad i Stonske zidine. Predsjednik DPDS-a Niko Kapetanić ističe kako su se zbog želje za širenjem optimizma ipak odlučili na otvaranje iako su svjesni kako neće biti previše posjetitelja. Ulaz na Dubrovačke zidine će i dalje biti besplatan svim stanovnicima županije. O radnom vremenu će na vrijeme obavijestiti sve građane. Osvrnuo se na gubitke koje zbrajaju. Puno je lakše reći da su nam prihodi praktički da ih nemamo, da je osim nešto malo u prvi drugi mjesec, dakle, jeli, treći ništa, malo, a četvrti ništa, a evo i peti vjerojatno ništa. Naši prihodi će biti možda, kad bi bili 10% od prošle godine, mi bi bili zadovoljni. Drugim riječima, mi smo ostali bez prihoda. Doznali smo i kako je Društvo prijatelja Dubrovačke starine za mjesec ožujak dobilo potporu za očuvanje radnih mjesta u iznosu nešto većem od 211 tisuća kuna, a za travanj i svibanj očekuju da će dobiti. Kapetanić u telefonskom razgovoru navodi kako im je državna pomoć uvelike pomogla da njihov 71 zaposlenik ne dobije otkaz. Zanimalo nas je kako je moguće da Dubrovačke zidine koje zarađuju milijune kuna godišnje ipak nemaju dovoljno novca kako bi isplatile plaće radnicima te se moraju obratiti državi. Kapetanić odgovara sljedeće. Nemojte ljudima da otkaza, mi ćemo vam dati 4000 kuna mjesečno. Dakle, to je zapravo potpora. Nego, malo je potpora, da, ali po zaposlenome koji nije dobio otkaz. Uh-huh. Ma nije, nego malo je, znate, ono kako je nekako mišljenje u javnosti, to su ipak Dubrovačke zidine, to su ogromni prihodi, pa malo ispada čudno da... Ne, zato što su ljudi još pod dojmom bivšeg gradonačelnika, jeli, i sada je to vrlo teško iskorijeniti. Kako mislite pod dojmom bivšeg gradonačelnika? Zato što je tvrdio da kupimo pare u vrećama, milijone i to, i to je jedna dosta ovako, gotovo bi ja rekao, krivično narušavanje ugleda i svega. Ali što ćemo kad je tako, mi se time ne bavimo nekog novog spomenika, pa smo eto izdržali i to. Kapetanić još navodi kako spomenike obnavljaju tijekom cijele godine, a zarađuju samo pola godine. Svoje financijske podatke dali su u javnost, a prije dolaska koronavirusa kupili su Knežev dvor na Lopudu, što ih je tvrdi financijski istrošilo.